Današnje čitanje, prvo čitanje, čuli smo iz poslanice Kološanima. Prvo poglavlje od 24. retka. Apostol Pavao piše pismo, poslanicu crkvi u Kolosima iz zatvora. Zato se ova poslanica naziva, zajedno s drugim poslanicama koje su pisane iz zatvora, zatvorska poslanica. Poput drugih poslanica, i ova se osvrće na određene probleme koje je crkva u Kolosima imala. Dakle, apostol Pavao piše Korinčanima, piše Efežanima, piše Galačanima i uvijek se osvrće na neki problem koji je crkva, dakle, imala, neko krivo vjerje, neku krivu praksu, krivo učenje, nemoralan život i tako dalje. Ovdje apostol Pavao, dakle, daje naglasak na Krista i na crkvu. Razumijevanje Krista i razumijevanje crkve. Vjernici, vjerojatno u Kolosima, koji su dolazili iz židovstva i iz poganstva, a po nekima više je bilo pogana nego židova u ovoj zajednici, dakle, onih naroda koji nisu pripadali židovskom narodu, kome je Bog u starome zavjetu objavio svoju riječ, apostol Pavao daje snažan naglasak na činjenice o Kristu. Crkva u Kolosima izgleda je imala problema s razumijevanjem Krista i Kristove osobe. I ovdje u prvome poglavlju apostol Pavao će naglasiti tri stvari koje su bitne za razumijevanje Krista. Prvo naglašava Kristovu ulogu u stvaranju od 15. retka. I kaže apostol Pavao da je Krist savršena slika Boga nevidljivoga, prvorođenac svakoga stvorenja, jer je u njemu sve stvoreno, sve na nebu i na zemlji. Što ovdje želi apostol Pavao naglasiti? Želi naglasiti, dakle, da je Krist nitko drugi do sam Bog. On je slika Boga nevidljivoga. Mi danas imamo rasprave, na primjer, je li kršćanski Bog i muslimanski Bog jedan isti Bog? Da li se muslimani i kršćani klanjaju istom Bogu? Pa čak i židovi i kršćani. Da li doista mi svi vjerujemo u jednoga Boga? Odgovor nam daje apostol Pavao, koji kaže da je Krist slika, savršena slika Boga nevidljivoga. Da je u njemu punina božanstva. Dakle, ispravno gledanje na Boga jest prepoznati ga u Kristu. Za nas je, dakle, Krist savršena slika Boga nevidljivoga. Po njemu je, kaže apostol Pavao, sve stvoreno po njemu i za njega. Dakle, on je stvoritelj. Po njemu se stvara. I ne samo da se stvara po njemu, ne samo da je Krist stvoritelj, već se sve stvara za njega. Sve pripada njemu. Po njemu, kaže ovdje, dakle, sve je stvoreno, on je prije svega, sve se u njemu drži u redu. On je upravitelj, on je gospodar, on je kralj. Mi jutros ne bi ustali da nema reda kojega je Bog uspostavio po Kristu. Naš planet bi se davno sudario sa suncem da se sve ne drži u redu, a taj red drži Krist. On je stvoritelj, ali nije stvoritelj koji prepušta svijet slučaju, on je stvoritelj koji upravlja svijetom, jer je taj svijet stvoren za njega. Drugu stvar koju naglašava apostol Pavao jest njegova uloga u crkvi. On je glava tijela crkve. On je početak, prvorođenac od mrtvi. Bog odlučio u njemu nastaniti svu puninu. Opet se naglašava, dakle, božanstvo Kristovo. On je glava tijela crkve. Kasnije ćemo vidjeti što je crkva. On je gospodar svoje crkve. On uspostavlja mir krvlju njegova križa. On je došao pomiriti čovjeka s Bogom i čovjeka s čovjekom.
Došao je pomiriti poganina i židova. Došao je pomiriti muško i žensko. Došao je pomiriti roba i slobodnjaka. Došao je pomiriti, ne znam, Hrvata i Srbina, Mađara, ne znam koga. Zašto? Zato što je njegova, dakle, uloga da sve okupi, da sve skupi sve one koji se njegovim imenom zovu u svoje stado, u svoju crkvu. Treća uloga koju ovdje apostol Pavao naglašava je Kristova uloga u otkupljenju. Kaže, vas koji ste nekad bili otuđeni i koji ste postali neprijatelji svojim mišljenjem i zlim djelima, sada Bog izmiri u Kristovu smrtnom tijelu smrću da vas izvede preda se svete, neporočne i besprijekorne. Kaže apostol Pavao, Krist je stvorio svijet za sebe. On uspostavlja crkvu za sebe. On želi čistu crkvu. On je glava, on je gospodar te crkve. I budući da je ta njegov narod, da je narod bio dakle u neprijateljstvu s Bogom, Bog odlučuje doći među nas i otkupiti svoj narod. Biti otkupitelj, čuvati, usmjeravati, voditi ga da ustraje u vjeri. Dakle, to su tri važne stvari koje apostol Pavao naglašava u vezi Kristove uloge. I naravno, danas kada smo okupljeni ovdje, a mi kažemo da smo okupljeni u čije ime? U Kristovo ime. Danas smo došli da i ovo dijete, dakle, bude kršteno u Kristovo ime. Da primi na neki način pečat Kristov na sebe. Moramo razumjeti što je Krist. Moramo shvatiti što on čini, dakle, za nas kao stvoritelj, za nas kao gospodar i glava crkve i za nas kao otkupitelj. I nastavlja apostol Pavao govoriti o svojoj službi. Apostol Pavao voli crkvu. Apostol Pavao živi za crkvu. Apostol Pavao je spreman umrijeti za crkvu. On je nevolje prošao za crkvu. Zašto? Od onoga trenutka kada je apostol Pavao jahao onoga konja kretajući se prema Damasku da bi tamo progonio vjernike i kršćane, i kada ga je Bog zbacio s onog konja i kada je čuo Kristov glas, Savle, Savle, zašto me progoniš, apostol Pavao je shvatio crkva je Krist. Krist je crkva. To je nerazdvojno. To je nerazdvojno. Ovdje smo dakle vidjeli, ranije govori apostol Pavao, da je Krist glava tijela crkve. Apostol Pavao shvaća da je progonio Krista samoga progoneći crkvu. I shvaća to otajstvo, tu veličinu, to bogatstvo, tu svetost crkve. Tijela Kristova. I zato apostol Pavao kaže ovdje Kološanima, sada nalazim radost u patnjama koje podnosim za vas. Apostol Pavao piše iz zatvora. Naravno da je taj zatvor bio sam po sebi patnja. Nisu zatvori bili ko danas, jel? Imate danas neke političare naše, dobiju zatvor i odu, kaže, u poluotvoreni tip zatvora. Znate što to znači? To znači idu lijepo raditi, cijeli dan obavljaju sve svoje poslove koje inače, a navečer dođu na džabar večeru, jel? Prespavaju u sobici s televizorom, sve imaju i sutradan idu dalje. Ni ovi zatvori drugi, jako je sloboda dragocjena stvar, jel? Ali danas su ipak zatvori mnogo, mnogo, dakle, luksuzniji nego u vrijeme apostola Pavla, kada je bio okovan u zidine, kada su mu parcovi prolazili, jel, pored njega, kada je to bila muka samo po sebi. Dakle, on u zatvoru trpi, ali i prije zatvora on je stradao, prolazio nevolje, dakle, prošao je sve i svašta i kaže ovdje radi vas. Mi nekada kažemo, pa dobro, netko strada, strada radi Krista, jel tako, jel, strada radi njega, ne, ovdje apostol Pavao kaže radi vas, zato što je za njega to isto. Stradati za vjernika i stradati za Krista, za njega isto. Zato što je vjernik, zato što je crkva, tijelo Kristovo. I apostol Pavao, ono što je ovdje vrlo zanimljivo, on ne kaže, izdržao sam nevolje, preživio sam nevolje, jel,
proći ćemo, izdržat ćemo, jel? I tako dalje. I mi neka se hrabrimo, kažemo dobro, proći će, izdržat ćemo, trebamo biti postojani u nevoljama. Ovdje apostol Pavao kaže jednu predivnu istinu. Kaže, ovdje radost doživljavam u patnjama. Ne samo da ću proći patnju, već u tim patnjama ja se radujem. Radujem se da mogu biti vama na blagoslovi, kaže na jednom mjestu apostol Pavao, da su njegovi okovi postali blagoslov svoj carskoj tjelesnoj straži, jer je on bio zapravo onaj koji je kroz svoju nevolju, kroz svoje trpljenje svjedočio drugima o Bogu. Sjetimo se Pavla i Sile u zatvoru. Kaže, tamo su bili drugi sužnji, apostol Pavao i Sila su se našli u zatvoru i u ponoć su počeli slaviti Boga. Slavit Boga! Nije to bilo slavljenje Boga, ono, joj što me dovede u nevolju. Ne! Oni su se radovali i pjesmom, kaže, slavili i veličali Boga. I sužnji su ispušali. Što se dogodilo? To slavljenje Boga ih je oslobodilo. Tamnica je bila otvorena. Oni su se radovali u patnjama. I tako kaže apostol Pavao, u tim svojim patnjama, u tim svojim nevoljama, ja dopunjujem što nedostaje Kristovim mukama za tijelo njegovo koje je crkva. Ja postadoh njezin službenik onim darom i tako dalje. Ovdje imamo jedan malo težak tekst za razumjeti. Katolička crkva uči da Krist nije završio svoje djelo i da po svecima, po mučenicima i tako dalje, i dalje radi, oni se muče, oni nadopunjuju, oni stvaraju riznicu dobara. Iz te riznice mi možemo uzeti. Jel? Dakle, prolaze muke Kristove i po njima, dakle, Krist dovršava svoje djelo. Međutim, da bismo mi razumjeli učenje apostola Pavla, da bismo neku njegovu tvrdnju razumjeli, moramo uzeti kontekst, dakle, cjelokupnog Pavlovog učenja. I kad uzmemo kontekst cjelokupnog Pavlovog učenja, u svim poslanicama, posebice u poslanici Rimljanima i takvim Galaćanima i drugim poslanicama, mi razumijemo jednu stvar. Za Pavla nije bilo dvojbe da je Kristova žrtva dovršena jednom za svata, da je ona dovoljna, da je ona opravdavajuća. Za Pavla je jasno u svim njegovim učenjima da je Krist učinio žrtvu na križu jednom za svata. A što ovdje sada želi reći? Ovdje on želi reći, dakle, da je njegova patnja, da je njegova nevolja i Kristova nevolja. Da pojasnim. Kada se radujemo, Krist se raduje s nama. Kada tugujemo, Krist tuguje s nama. Kada njegova crkva pati, Krist pati. I to je on naučio kada mu je Isus rekao, Savao, Savao, zašto me progoniš? Kada je Savao progonio crkvu, Savao je progonio Krista. Savao je progonio Krista. Zato nije sve jedno, braćo i sestre, danas tvrditi i govoriti ono što često čujemo. Kaže, ja vjerujem u Boga, ali ja ne vjerujem u crkvu. Ne možeš ljubiti Krista ako ne ljubiš crkvu. Ne možeš ljubiti crkvu ako ne ljubiš Krista. Apostol Pavao kaže, ja nadopunjujem što nedostaje Kristovim mukama za tijelo njegovo koje je crkva. Za njega je Kristovo tijelo crkva. I svako odbacivanje danas crkve je odbacivanje Krista. Mi danas vidimo kako ljudi pljuju po kršćanskim vrijednostima, kako se to u medijima natječu tko će više vrijeđati Kristovo učenje. Mi zanemarujemo crkvu, zanemarujemo, dakle, tijelo Kristovo koliko puta i mislimo nema veze i onda čujemo da ljudi kažu, pa ja se molim u svoja četiri zida. Hvala Bogu da se molimo u svoja četiri zida. Ali Krist je ostavio svoju crkvu kao njegovo tijelo, koju moramo ljubiti, za koju moramo živjeti, za koju moramo biti spremni i nevolju podnijeti ako treba. Jer moj brat, moja sestra u crkvi su mi dar od Boga, oni su dio istoga tijela kao ja, kao moj brat rođeni, moja sestra, ne biramo ih, ne biramo svoje roditelje, ne biramo svoju braću i sestre, nekada nas i nerviraju, jel tako? Ali su dio naše obitelji.
Tako i u crkvi mi činimo jednu obitelj s Kristom, a glava te obitelji jeste sam Krist. Apostol Pavao kaže, ja postadoh njezin službenik, onim darom koji mi dade Bog za vas da potpuno navijestim riječ Božju. Apostol Pavao često naglašava kako je on sluga Isusa Krista. On govori o svom apostolstvu i kaže, Bog me izabrao i tako dalje. Ali ovdje on kaže, ja sam crkveni službenik. On ne odvaja, dakle, ne kaže, pa što briga za crkvu, mene je Krist pozvao, ja radim šta hoću, ne zanima me. Ne, on kaže, ja služim crkvi, ja stradam za crkvu, ja postadoh njezin službenik, onim darom koji mi dade Bog za vas, da potpuno navijestim riječ Božju. Nedavno smo govorili o tomu kako apostol Pavao svome mladom suradniku Timoteju kaže, propovjedaj riječ i u vrijeme i u nevrijeme. Propovjedaj riječ. Ovdje apostol Pavao kaže, ja riječ propovjedam, sviđalo se to ljudima ili ne. I to ne važi samo za svećenike, to važi za svakog vjernika. Dragi roditelji, ovom djetetu i djetetu koje ste prije dobili, djetetu koje ćete možda još dobiti, neću ja prvi propovjedati riječ, nego vi. Vi. Jer svjedočimo mi riječ ljudima koji su oko nas. I ovo je bolje da šutim, ovi, danas baš nije moderno, danas ako govorim u školi da idem u crkvu, da vjerujem u Boga ili na poslu, ljudi će me ismijati. Pa nek te ismiju. Pa bolje da te ismijavaju radi toga, nego da te ismijavaju zbog nekih tvojih gluposti. Kao prihvaćen si, lupaš gluposti u društvu i onda te kao prihvaćaju, a poslije iza leđa te ugovaraju. Brate i sestro, nemojmo se stidjeti Krista, jer on se nije stidio otići na križ radi nas. On se ne stidi svaki dan biti s tobom i voditi te za ruku i usmjeravati tvoj život. On se ne stidi tebe. Nemoj se ti stidjeti njega, jer ako se danas stidimo njega, Isus je vrlo ozbiljno nešto rekao. Vrlo ozbiljno je rekao. Kad dođemo u vječnost, ko se danas postidi njega, kaže, ja ću se postiditi njega pred Ocem svojim. On se sad ne stidi tebe, ali će se postiditi tebe, ako se sad stidimo njega. Ovo je vrlo ozbiljna riječ. Ako se stidimo Krista, kaže Isus, ja ću se postidjeti onda tebe pred mojim Ocem. I zato ozbiljno to shvatimo. On služi crkvi darom koji mu je dao Bog da potpuno, potpuno navijesti riječ Božju. I onda kaže nešto predivno, apostol Pavao. Tajnu koja je bila sakrivena kroz vijekove i pokoljenja, a koja je sada objavljena njegovim svetima, njima je Bog htio saopćiti kako je bogata slava ove tajne među poganima koja glasi, Krist nada slave jest među vama. Izrael, Boži narod u starome zavjetu, se odlikovao time da je Bog bio s njima, da je Bog bio stvaran, da je njegova slava se očitovala među njegovim narodom. Pogani nisu znali Boga, nezabošti nisu znali Boga, za njih je to bilo sakriveno, pa čak i za Židove da će Bog pozvati pogane. Čak neki kažu i anđeli nisu znali tu tajnu. Sjetimo se u izlasku 33. poglavlju kako Bog razgovara s Bogom kao što čovjek razgovara s prijateljem, Mojsije razgovara s Bogom kao što čovjek razgovara s prijateljem. I onda moli dvije stvari, kaže, Bože, vodi me i pokaži mi svoju slavu. Svoju slavu, želim da vidim tvoju slavu. I onda je Bog odlučio da hoće u osobi Isusa Krista na ovaj svijet. Krist hoda među nama, Krist se očituje među nama, ljudi ga mogu dotaknuti, ljudi mogu čuti riječ Božju, ljudi mogu osjetiti kako Isus iscjeljuje, kako mrtve diže iz groba. Bog se na snažan način očitovao u svome narodu. I onda poziva sebi i pogane i druge, dakle, i grešnike i bludnice i farizeje i sve. Odlazi, ali ne odlazi. Kaže, ja ću biti s vama do svršetka svijeta. I sada kršćani, vjernici, sveti, kako ih Božja riječ ovdje naziva, nisu ljudi koji znaju da Boga negdje ima. Kršćani nisu ljudi koji su samo robovi Božji. Kršćani nisu ljudi koji povremeno imaju veze s Bogom. Kršćani su ljudi, kaže apostol Pavao, u kojima Krist prebiva. U kojima Krist živi. I ja moram vidjeti Krista u vama.
I vi morate vidjeti Krista u meni. Ako moja propovjed, ako moje služenje ovdje ne odražava da sam oduševljen s Kristom, ja vam pričam bajke ovdje, koje vi želite čuti. Ako ja nakon propovjedi ne vidim da vi, dakle, svjetlite za Krista, pitam se šta sam propovjedao. Razumijete što želim reći? Mi kao zajednica Božjega naroda, braćo i sestre, moramo biti kristoliki. Krist mora živjeti u nama. I on je to obećao. Krist, nada slave, koja je, kaže ovdje među vama, original kaže i drugi prijevodi kažu, u vama, ne samo među vama, nego u vama. U vama živi Krist. Mi nismo oni koji trebamo ići daleko tražiti Boga. Mi nismo oni koji će možda naći Boga. Mi nismo oni koji se nadaju, pa možda će nešto biti. Naša nada je sigurna. Naša nada u Boga, naša nada u spasenje, naša nada u otkupljenje, naša nada u vječnost je sigurna zato što je Krist u nama i čuva nas za tu vječnost, usmjerava, govori, svjetli po nama. Ako toga nema, onda je krajnje vrijeme da klekneš pred Boga i da kažeš, Kriste, molim te, dođi u moj život. To je ono što mi kažemo, da Krist se useli u nas, da primimo Krista u naše živote. Ako Krist nije primljen u našim životima, naravno da nema što da govori, da nema što da svijetli kroz nas. Ali kada jednom se Krist useli u nas, onda ćemo biti promijenjeni, živjeti za njega i ništa onda neće utjecati nas, nećemo se stidjeti govoriti o njemu, nećemo se bojati svjedočiti za njega, nećemo strahovati od sutrašnjeg dana, nećemo strahovati od nevolja, nećemo samo preživljavati nevolje, već ćemo ih radosno živjeti jer znamo kome služimo i za koga. I na kraju apostol Pavao u ovome tekstu kaže, mi to propovjedamo, dakle, Krista, njega mi navješujemo, opominjući svakog čovjeka i poučavajući svakog čovjeka u svojoj mudrosti da učinimo zrelim svakog čovjeka u Kristu. Ovo dijete je sada malo. Vi znate, već imate jedno dijete i mi koji smo već othranili veću djecu, vi znate što znači učiniti ga zrelim. Kada je malo, misli da sve zna. Kad je malo veće, misli da sve zna. Kad je moj sin dobio prve brčiće, misli da je sad, jel, zreo i najpametniji, jel? Ko i ja što sam bio. I svi mi što smo bili, jel tako? Kad imamo 20 godina, isto mislimo. Sad, jel? Onda dođu 30 i kaže, jel, što smo bili glupi, jel? Zašto? Zato što smo zreli. Onda dođu 40 i još smo zreli, jel tako? I onda razumijemo što su nam govorili ovi naši stari koji su imali životnu mudrost, život, jel, iza sebe. Da su nam u stvari željeli dobro i da znaju ipak više nešto što mi. Možemo mi imati 5 doktorata, ali životna mudrost je životna mudrost, jel tako? E to apostol Pavao kaže ovdje. Dragi moji vjernici, dragi kršćani, trebate biti zreli. Svaki dan rasti u visinu rasta Kristova. Svaki dan, dakle, jačati se u mudrosti s Gospodinom. Ne ono ostati na nivou. Kada je krštenje u pitanju, to znači da je ovo samo početak. Ovo je početak. Ovo dijete trebate hraniti. Zamislite sad, dijete se rodi, mi dođemo i nahranimo ga jednom i napravimo veliku svečanost. Dijete nam je jelo! I ništa sad, jel? Naredni 7 godina dok ne krenu u školu, nema jela. Pa onda do konfirmacije. Razumijete? Ovaj obred je veliki, ovaj sakrament je veliki, ali ako mi sada dijete ne nastavimo hraniti, da raste, da bude zreo, ne samo kao čovjek, već i kao kršćanin, kao vjernik, onda će to dijete biti duhovno gladno. Iskladnjivat ćemo. Razumijete? Mi kao roditelji imamo obvezu, ja sam roditelj, i što govorim vama, govorim i sebi. Mi kao roditelji imamo obvezu da naše djecu, da našu djecu i duhovno hranimo. Ako budemo mi našu djecu duhovno iskladnjivali, pred Bogom ćemo jednoga dana odgovarati.
Mi se danas čudimo neki stari ovdje kako možda nam djeca baš nešto i ne idu u crkvu, ne zanima ih to i tako dalje. Pitajmo se svi zajedno, ja i vi, ne govorim samo vam, svi zajedno! Koliko smo mi našu djecu duhovno hranili? Ili smo ih izgladnjivali? Ili smo ih samo dovodili, možda idi u crkvu? Mene srce boli, znate, srce me boli kad neki roditelji samo pošalju djecu na vjeronauka, oni ne dolaze. A očekuju da ih ja ovdje hranim, jel? Ja ću im dati Božju riječ, ali jednom tjedno. A šta ćeš, gdje je ono preko tjedna? Dijete mora i tad duhovno se hraniti. I tad se mora duhovno hraniti. Svi zajedno imamo veliku obvezu. Biti roditelj je velika duhovna obveza. Jednoga dana ćemo odgovarati pred Bogom. Zato. I ovaj veličasni pa nije mogao doći u crkvu. Ima nogomet, to mu je važno. Ima ovo, to mu je važno. Ima. Okej. Ali jednog dana ćemo doći pred Boga i samo će jedno biti važno. Samo će jedno biti važno. Je li Krist bio u nama? Je li Krist bio u nama? Ako Krist nije bio u nama, nemoj misliti da ćeš vječnost provesti s Kristom. Nemoj to misliti. Nažalost. Ja imam predivne prijatelje u kojima Krist nije, koji su nevjernici. Razgovaram s njima, lijepo mi je družiti se s njima, ali znam da će vječnost provesti daleko od Boga. Ovaj život će proći. On brzo prolazi. Pitajte najstarije ljude ovdje, koji imaju 80 godina. Je li ima? Ima. Je prošlo brzo 80 godina? Je. Vi ste bili jučer. Ode život. Ali što je vaša radost? Krist u vama. Nada slave, je li tako? Krist u nama. Sve drugo prođe. Ali Krist u nama, on ostaje. Neka nas Bog blagoslovi po svojoj svetoj riječi. Amen. Ja ću zamoliti roditelje i kumove sa mjestom da dođu naprijed. Ispred Isus je rekao, dajte mi je sva vlast na nebu i na zemlji. Pođite tako i učinite mojim učenicima sve narode, krsteći ih u ime Oca i Sina i Duha Svetoga i učeći ih čuvati sve što sam zapovjedio. I evo ja sam s vama u sve dane do završetka svijeta. Amen. Poslušajte riječi Gospoda Isusa Krista, pouzdajući se u njegovo obećanje, da se mora nekoga da se ovdje pozivu. Pokuštenju nas Bog prisaja za svoju djecu i obilježava za njegovu smrt. Koga su slobađa od njega i sina i da se ovim koji smrti se služu, sjedinu je s Kristom, vodom i Bogom svijetu, pridruženi smo crkvi, tijelu Kristom i služeni s Kristom u njegovoj ljubavi i njegovoj ljubavi. To je gospodine ovoj sjedni sa kamen i mi se svi zajedno prisjetimo naše radošte. Danas je vidjeti kako Boži dobro vas svoje djeje radošte. Mi se zajedno su radimo u srta žele pomoći blagoslovom, gdje vam prekladu predstavljamo ovom blagoslovom, koja će primiti ovaj sveti sakrament. Dragi roditelji, želite li da te sad nešto? Pouzdajući se u Božju milost, povećavate li živite i kršćanskim životom, te poučavate i svoje djete u kršćanskoj vjeri? Dragi kumovi, pouzdajući se u Božju milost, povećavate li da ćete odlukom i svojim primjerom podržavati koju vrlinu i vlesu, kako bi bila vjera kršćanka u svoje narodnosti. Dakle, crkvu obećavate li da ćete kao ugodni crkve gdje su te srbi za mesu, voliti u ništi da ga ne probio moliko, otičući da su ozna i svi mi pisate te dvije naša za njegovne crkve. Pokušenju sukamo u savjezu gdje mogu svoj srbi. U tom je savjezu Bog daje dobri život, čuva da su zla i odvega se u tom. Prihvaćujući da je savjezu i zagrebe pomoroka, budući da vas je Bog prihvatio za svoju vjerničku savjest, pozivam vas da odbacite riječ i svojete svoju vjeru u Krista i vjeru crkve koju se krštate. Pouzdajući se u vremenu milosti Božju život i želite se svoju vječnu djela, odbacujući zlo i silu zla. Odbacujući. Prihvaćate li se za Krista za svoga spasitelja i Gospodina, pouzdajući se u njegovu milost.
Isusu ja predajem.